Sad ćemo riješiti ovaj legendarni zadatak iz priprema za treći ili četvrti ispit, na kojim su se posvadili mnogi, ili popiknuli mnogi. Na dva načina. Pitanje je koji je ispravan način. To je pitanje sad. Dakle, stariji način koji se koristio i koji se još uvijek koristi, kažemo ovako, ako je ovo, može biti manje od nule, znači za x minus 1 manje od nule, znači da je ovaj izraz negativan. Ali možemo imati i za, kad je x minus 1 veći ili jednako nule, znači da je on pozitivan. Znači, to je prvi slučaj i drugi slučaj. E sad, u novije vrijeme se pojavila metoda kad kažemo 2x plus 1 mora biti veće ili jednako nuli da bi ovo bilo, da bi uopće imalo rješenje. Znači imamo 2x je veći jednako od minus 1, podijelimo sa 2 i x je veći jednako od minus 1 polovine. I to nam je jedini uvjet koji u ovakvoj varijanti računamo. Pa prvi put kažemo da je ovaj vrijednost negativna. Znači umjesto apsolutne zagrade pišemo minus, pa okrugla zagrada je to 2x plus 1. To nam je prvi slučaj i drugi slučaj nam je kad je to ova vrijednost unutar apsolutne zagrade pozitivna, znači njen predznak je plus, x minus 1 je 2x plus 1 i rješavamo. Da naglasim, oba dva načina su ispravna i daće rješenje, ne postoji nijedan slučaj kad bi se nešto izbilo. Ako bi ovo bilo krivo, onda bi značilo da smo zadnjih 50 ili 70 godina rješavali takve zadatke krivo. Ok, znači ovdje za x manje od 1, cijeli ovaj izraz je negativan, pa mu apsolutna vrijednost daje još jedan predznak minus, je 2x plus 1, a za kad je ovaj x veći jednako od 1, onda je ovaj izraz pozitivan, pa samo prepišemo x minus 1 ili možemo staviti u okruglu zagradu pa predznak plus, što ne mijenja ništa. I sad imamo minus x plus 1 je 2x plus 1, minus x minus 2x je 1 minus 1. I dobijemo minus 3x je 0. Podijelimo sa minus 3 i dobijemo x je 0. I sad moramo imati ovaj gore uvjet. Uvjet nam kaže x mora biti manji od 1. Okay. Crtat ćemo ga po mojem starom ili po vašem, ovako tu stavite ovako zagradu i opet išatirate. Znači, i sad je važno, x je 0, on je tu. Znači, on je, taj broj zadovoljava uvjet i rješenje ove jednadžbe. Ovo sad dalje rješavamo, x minus 2x je 1 plus 1, minus x je 2 puta minus 1 i dobijemo x je minus 2. Ali naš uvjet kaže da, tu ćemo staviti 0, ovdje ćemo staviti 1. Uvjet nam kaže, dakle ovo su uvjeti. Uvjet kaže mora biti veće ili jednako od 1. Ili ovako stavite ovamo, pa puna točka isti je. Dođemo na isto. I naš x je minus 2. Ovdje vidimo da x ne zadovoljava uvjet i ovo nije rješenje. Zaključak, jedino rješenje je x je 0. Kako to ljepše izgleda? To je ovako. Kad ga iskopiramo iz naše knjige. To jest pogledamo kako smo ga mi to riješili kod nas. E, sad ćemo to objasniti na ovom drugom slučaju. Da se može se to riješiti ovako. Znači, tu smo postavili generalni uvjet. I sad više ne idemo. Ne postavljamo uvjete, iako njih možete staviti, ništa neće desiti. Pa imamo minus x plus 1 je 2x plus 1. Minus x minus 2x je 1 minus 1. Minus 3x je 0. Podijelimo sa minus 3 i dobijemo x je 0. Uvjet nam kaže x je veći jednak od minus 1 polovine. Ovdje dobijemo x minus 1 je 2x plus 1. Pa imamo x minus 2x je 1 plus 1 i dobijemo minus x je 2 puta minus 1. Dobijemo x je minus 2. I sad crtamo. Naš uvjet kaže x je veće od minus jedne polovine. Mora biti veće i jednako, znači ovako. I naš x je 0.
Znači, naš x zadovoljava uvjet ove varijante zadatka, pa nam je ispravno rješenje x je 0. To nam je jedno rješenje. A ovdje imamo opet generalni uvjet, nam kaže x je veće od minus jedne polovine. Tako. A naš x je ispao da je x je minus 2 u ovoj drugoj varijanti. Što nije točno, jel? Taj broj ne zadovoljava ovaj gore uvjet, pa kažemo ovo nije rješenje, jedino rješenje je ovo. Dakle, što smo zaključili? Na oba dva načina možemo rješavati ovakve jednadžbe sa apsolutnim vrijednostima. I još jedan ovako interesantna stvar. Jedan udžbenik ili zbirka koja se trenutno koristi u školi predlaže jedan način, a drugi. Ja bih ipak bio za ovu staru varijantu, jer kad nam se pojave ovakvi zadaci x plus 1 plus modul od 2x plus 3 jednako je x minus 4, njih onda ćemo rješavati ovim tehnikama. Pa ja bih se ipak držao ove stare metode, jel? Ali ako ovakve zadatke više nemamo namjeru raditi, onda nema veze, onda radite kako god hoćete. Trend je da bi mi u Hrvatskoj sve pojednostavili i radili samo lagane zadatke. Interesantno.